Povodom obilježavanja 8. marta, učenica naše škole Emina Smajlegić naslikala je 7 slika čija će izložba biti održana u našoj školi. Emina, odakle inspiracija za ove slike? Pa, pratim dosta umjetnika na internetu koji postavljaju slične slike, ali svaka od ovih je nekako posebna na svoj način jer predstavlja moje zamišljanje svijeta i moju kreativnost. I naravno volim koristiti puno boja u njima zato što osjećam se kao dijete kada koristim više boja. Da li ti je bilo teško uskladiti školske obaveze i da izdvojiš istovremeno i vrijeme koje ti je potrebno da ovo sve naslikaš? Da, jako teško. Nemam puno vremena dok je školska godina u pitanju, imamo mnogo zadataka i zadaće, ali kad je raspust definitivno se više fokusira na slikanje. Članovi literarne sekcije napisali su kritike za tvoje slike. Kako ti se čini? Pa, mislim da su ove kritike perfektno opisale slike. Kao što se i kaže za sliku, slika priča 1000 riječi i mislim da su ove riječi savršene. Tako da se stvarno zahvaljujem literarnoj sekciji što su izdvojili svoje vrijeme da napišu ovakve divne kritike i uljepšaju moje slike. Hvala tebi, Emina, što si izdvojila vrijeme da naslikaš sve ove slike. I evo, imali smo priliku čuti kako to sve izgleda iz perspektive naše mlade umjetnice, a sada ćemo čuti kako to izgleda iz perspektive njene prijateljice. Ja prije svega želim svim damama čestitati 8. mart, ovdje nam je Emina prijateljica Maja. Maja, reci mi kako si se upoznala sa Eminom i kako ti se dopadaju njezine fotografije? Ja i Emina smo se upoznale ovdje u školi, već u prvoj godini ona mi je pokazala svoje slike i stvarno sam bila oduševljena njenim talentom i njenim prikazom svijeta. Jako sam ponosna na nju i nadam se da će se ona nastaviti baviti ovim i da će nastaviti da svoj talent pokazuje ostatku svijeta. I evo, za kraj se zahvaljujemo našoj učenici Emini, članovima literarne sekcije, profesoricama Lejli Jahić i Lejli Idrizović, koji su omogućili da se jedan ovako lijep događaj organizuje u našoj školi.